Jesen je u Slavonskom Brodu počela svečano, uz koncert glasovitih zagrebačkih solista. Ovaj renomirani hrvatski ansambl ponovno je zasvirao u Brodskoj baroknoj Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva. Početak je to njihove slavljeničke turneje uz 70. obljetnicu od osnivanja. Ovdje je jedna od naših dražih pozornica u Hrvatskoj, moramo uvijek pohvaliti sjajni organizator, uvijek punu dvoranu. Jučer smo svirali na Varaždinskim baroknim večerima, evo danas nam isto veliko zadovoljstvo svirati u Slavonskom Brodu. Zapravo ovaj koncert je prvi, nekako možemo ga nazvati u našoj koncertnoj sezoni kojom obilježavamo svoju 70. godišnjicu zbog toga što jučerašnji koncert je bio u sklopu festivala, a ovo u sklopu koncertne sezone u Slavonskom Brodu. A ovoga su se puta brodskoj publici predstavili dijelima gudačkog repertoara slavnih skladatelja Papandopula, Vajnera i Čajkovskog. Prije svega jedno hrvatsko djelo, budući da jedna od naših zadaća jest da promociju hrvatskih skladatelja. Zagrebački solisti su kroz povijest proizveli mnoga djela hrvatskih skladatelja, tako da ćemo danas odsvirati Pintarikijanu svitu našeg skladatelja Borisa Papandopula. Nakon toga ćemo izvesti Čajkovski Serenadu za gudače, jedan od ključnih temeljnih djela za gudački repertoar, a za kraj ćemo ostaviti Divertimento, Vajnerov Divertimento za gudače, jedno ovako malo energičnije djelo, siguran sam da će se to publici jako svidjeti. Svirati u crkvama poput barokne Franjevačke u Slavonskom Brodu, kaže Kruno Marić, zaista im je užitak, no naglašava sve ipak stvar repertoara. Ako se radi o baroknom programu koji je prvenstveno nije pisan za ovakvu akustiku, to onda sjajno. Ako se radi o nekom klasičnom ili romantičnom programu, onda bi možda mogli reći da je dvorana nešto bolja, ali ne mora značiti. Crkve su izuzetno akustični prostori. Njih je jedini problem jest možda ako je malo zima tad oko grijanja, ali zapravo uvijek rado svirati u crkvama i one koje nekad može u crkvi biti problem što je nekad možda preakustično, što ovdje u Slavonskom Brodu nije slučaj, tako da je jedan sjajan prostor baš za uživanje. Među 12 sjajnih glazbenika stalni su i članovi Zagrebačkog kvarteta, no ansambl se redovito i po potrebi pomlađuje. Mi imamo stalno audicije, ili ako bude potrebno, nedavno smo imali audicije za 2 violončela, to su sada naši mlade kolege, naši mladi članovi. Prije nešto vremena smo imali za kontrabas, pa tu imamo i našeg Antala Papa, a uskoro će biti i za jednu violinu, tako da ansambl je u stalnom jednom postupku mijenjanja, odnosno pomlađivanja, tako da evo, pratimo i te standarde koji su nam sada tu kako bi što kvalitetnije svirali, kako bi imali što bolje koncerte. A tijekom 70-ljeća postojanja pod umjetničkim vodstvom znamenitih koncertnih majstora odsvirali su gotovo 4000 koncerata na svim kontinentima. Nastavljaju energično i dalje. Imat ćemo i mnoge koncerte u Hrvatskoj i inozemstvu, imat ćemo koncerte u Italiji, imat ćemo koncerte u Berlinu, imat ćemo koncerte, evo sada idemo i u Rotterdam, Beograd, Novi Sad, bili smo na jednoj velikoj turneju, tako da evo ima dosta posla ovdje, zadovoljni smo što ga ima i hvala Bogu da je tako. Pripremaju i veliki slavljenički koncert u Lisinskom u veljači sljedeće godine. To će biti centralni koncert naše 70. sezone, gost će biti proslavljeni violinist Julian Rahlin, bit će i promocija jedne monografije koja će biti sveobuhvatna, koju će raditi akademik Tuksar. Uz to imat ćemo dosta jakih imena u našoj sezoni. Jedan od najvećih violinista danas Ilija Gringolc, na primjer, Julijan Šteklijan, sjajan čelist, naša Martina Filjak, Krešimir Stražanac, Daniel Ortega, jedan fantastičan oboist, Izabel Moretti, harpistica i tako dalje. Kroz 70 godina uspješnog djelovanja zagrebački su solisti muzicirali s uglednim glazbenicima svjetskoga glasa, snimili su više od 70 nosača zvuka i dobili brojne nagrade i priznanja diljem svijeta. I Brođani su pokazali da ih zaista vole.